Dobar vam dan, drage učenice i učenici. Dobrodošli u i-nastavu geografije za peti razred. Moje ime je Ana Marinić i bit ću sa vama uz video lekciju pod nazivom Promjenjivost reljefa pod utjecajem vanjskih procesa, djelovanjem leda i tekuće vode. Tijekom ove video lekcije cilj nam je ostvariti sljedeći ishod: objasniti promjenjivost reljefa pod utjecajem unutarnjih i vanjskih procesa. Za vrijeme praćenja video lekcije koristit ćete se bilježnicom i priborom za pisanje te geografskim atlasom. Video lekciju možete zaustaviti u svakom trenutku te je ponovo pokrenuti kada ste spremni za nastavak. Za početak, prisjetimo se prethodnih video lekcija. Usmeno odgovorite na pitanje koji unutarnji i vanjski čimbenici utječu na promjenjivost reljefa. Na promjenjivost reljefa utječu pokreti dijelova zemljine kore, vulkani i potresi, promjene u temperaturi, voda, vjetar, živi svijet. U ovoj ćemo video lekciji upoznati djelovanje tekuće vode i leda. Djelovanje leda očituje se na područjima izloženima stalnim niskim temperaturama zraka, kao što su područja bliža zemljenim polovima i visoke planine. Nekad je ledeni pokrov prekrivao veće dijelove zemljine površine, pa je reljef preoblikovan djelovanjem ledenjaka jasno vidljiv. Takav reljef nazivamo ledenjački ili glacijalni reljef. Ledenjaci su velike nakupine leda koje se kreću niz padinu, pri čemu preoblikuju reljef produbljujući i proširujući površinu zemlje po kojoj se kreću. Na taj način stvaraju dolinu u obliku slova U. Taj oblik jasno je vidljiv kada se ledenjak otopi. Primjere ovakvih dolina imamo i u nama susjednoj Sloveniji. Potražite Sloveniju na geografskoj karti Europe i zaključite zbog čega su tamo česte ledenjačke doline. U Sloveniji su česte ledenjačke doline jer prevladavaju visoke planine. Primjera ledenjačkih dolina ima i na prostoru Hrvatske, na primjer na Velebitu i u zaleđu Rijeke, no zbog nižih okolnih planina njihov oblik nije toliko izražen. Kako se ledenjaci spuštaju u niže predjele, tako se polako tale. Ukoliko ledenjačku dolinu potopi more zbog izdizanja morske razine, nastaju izduženi i duboki zaljevi poput ovih na fotografijama. Takve zaljeve nazivamo fjordovi. Norveška obala obiluje fjordovima koji su jasno uočljivi i na geografskoj karti. Ledenjak se kreće vrlo sporo, ali zbog ogromne težine drobi stijene. Drobljenje nazivamo trošenje ili erozija. Ledenjak odlomljene komade stijena nosi sa sobom, to nazivamo odnošenje. Kada se ledenjak otopi, ti nanosi stijena ostaju na površini zemlje, to je taloženje. Te nanose stijena zovemo morenski nanosi. Slijedi vaš prvi zadatak. Proučite fotografiju i usmeno odgovorite na pitanja. Kako nastaje ledenjačka dolina? Zašto ledenjaci troše reljef? Što se može dogoditi s ledenjačkim dolinama na obalama mora? Zaustavite video lekciju i riješite zadatak. Vjerujem da ste uspješno riješili zadatak. Odgovori glase: ledenjačka dolina nastaje jer ledenjak klizi niz padinu, pri čemu proširuje i produbljuje zemljinu površinu. Ledenjaci troše reljef svojim masom i kretanjem. Ledenjačke doline na obalama mora mogu biti potopljene podizanjem morske razine, pa nastaju izduženi i duboki zaljevi. Sada ćemo upoznati djelovanje tekućica.
Rijeke i potoci svojim tokom utječu na promjenjivost reljefa stvarajući riječni ili fluvijalni reljef. Proučite grafički prilog. Tekućice najčešće izviru na višim, te teku niz padinu prema nižim nadmorskim visinama. Njihova se obilježja u gornjem i donjem dijelu toka razlikuju. Tekućica svojim tokom postupno usjeca korito. Snagom vode produbljuje i proširuje korito trošenjem dna i rubnih dijelova. To korito ima oblik slova V. U gornjem dijelu toka voda teče brzo i njena snaga i brzina je veća, pa i trošenje veće. Tekućica slobodni materijal odnosi nizvodno sa sobom. U donjem dijelu toka voda usporava i njena snaga slabi. Tekućica počinje vijugati. Tada nastupa taloženje materijala. U stjenovitim područjima stvaraju se sutjeske i kanjoni. Sutjeske i kanjoni su uske i duboke stjenovite riječne doline. Kod nas su poznati kanjoni Neretve, Cetine ili Zrmanje kojeg vidite na fotografiji. U niskim, ravnim područjima riječni nanosi stvaraju naplavnu ravan, kao kod Save, Drave ili Dunava kojeg također vidite na fotografiji. Riječne su doline najčešće gusto naseljena područja, njima često prolaze i prometnice. Slijedi vaš drugi zadatak. Usmeno odgovorite na pitanja. Po čemu se razlikuje riječna od ledenjačke doline? U kojem dijelu toka prevladava trošenje, a u kojem taloženje? S kakvim područjima povezujemo sutjeske i kanjone, a s kakvim naplavne ravni? Zaustavite video lekciju i riješite zadatak. Vjerujem da ste i ovaj zadatak uspješno riješili. Odgovori glase: ledenjačka dolina ima oblik slova U, a riječna je u obliku slova V. U gornjem dijelu toka prevladava trošenje, a u donjem taloženje. Sutjeske i kanjone vežemo u stjenovita područja, a naplavne ravni uz niža i ravnija. Djelovanje vode u krškim krajevima vezano je uz karbonatne stijene, vapnence i dolomite. Voda otapa takve stijene i nastaje krški reljef. Reljefni oblici mogu nastati na površini, ali i u podzemlju, budući da voda prodire kroz pukotine u unutrašnje stijene. Nagrizanje i otapanje stijena djelovanjem vode je kemijsko trošenje ili korozija. Karbonatne stijene raširene su na jugu Europe, a time i na prostoru Primorske i Gorske Hrvatske. Površinski krški oblici su škrape, kamenice, ponikve, polja u kršu. Škrape, prikazane na slici 1, su nepravilna žljebasta udubljenja, međusobno odvojena oštrim bridovima i izdužena u smjeru oticanja vode. Kamenica, prikazana na slici 2, je plitko udubljenje slično plitkoj i širokoj posudi u kojoj se zadržava padalinska voda. Ponikve i polja u kršu, koje je prikazano na slici 3, su tlom ispunjena udubljenja u kršu strmih strana, odnosno okružena krškim planinama. Ponikve su dužinom i širinom male, dok polja u kršu mogu biti duga i desetke kilometara. Podzemni krški oblici su špilje, pretežno vodoravne šupljine, i jame, pretežno okomite šupljine u stijeni. Nastaju probijanjem vode kroz pukotine u stijeni, prilikom čega voda otapa stijenu i tako sve više širi pukotine. Unutrašnja špilja i jama krije prekrasne ukrase, sige, koje vidite na desnoj slici. Proces nastanka siga je vrlo spor i ako se nađete u kakvoj špilji ili jami, čuvajte ih. Slijedi vaš treći zadatak. Povežite krške reljefne oblike, škrape, polje u kršu, poniku, špilju i jamu s brojevima na grafičkom prilogu. Zaustavite video lekciju i usmeno riješite zadatak.
Vjerujem da ste uspješno riješili zadatak. Odgovori glase: brojem 1 označena je jama, brojem 2 polje u kršu, brojem 3 škrape, brojem 4 označena je špilja i brojem 5 označena je ponikva. Došli smo do vašeg posljednjeg današnjeg zadatka. U bilježnicu odgovorite na pitanja. Objasnite nastanak ledenjačke doline. Objasnite proces trošenja, odnošenja i taloženja na primjeru tekućice. Objasnite kako nastaje krški reljef. Zaustavite video lekciju i riješite zadatak. Sigurna sam da ste i ovaj posljednji zadatak uspješno riješili. Rješenja zadataka glase: ledenjačka dolina nastaje tako da ledenjaci koji se kreću niz padinu produbljuju i proširuju površinu zemlje stvarajući dolinu u obliku slova U. Tekućice su pri izvoru brze i njihova je snaga veća, pa je izraženo trošenje i odnošenje slobodnog materijala, a pri ušću snaga i brzina tekućica slabi, pa je izraženo taloženje. Krški reljef nastaje nagrizanjem i otapanjem vapnenačkih stijena vodom. Za kraj sažmimo najbitnije. Reljef se mijenja djelovanjem leda, tekućica i padalina. Ledenjaci oblikuju reljef svojom masom i kretanjem ledenjačke doline u obliku slova U. Tekućice preoblikuju reljef svojom brzinom, snagom i tokom. Riječne doline su u obliku slova V. Voda otapa vapnenačke stijene stvarajući površinske i podzemne krške oblike. Drage učenice i učenici 5. razreda, došli smo do kraja današnje video lekcije. Hvala vam na pozornosti. Do naše sljedeće zajedničke video lekcije želim vam uspješan daljnji rad.